Juniori Rijeke pobjedili su Orijent 7:0 u prvenstvenom ogledu odigranom na Krimeji. Od samog sučevog zvižduka Rijeka je ostvarila potpunu dominaciju koju je zadržala do kraja susreta. Već u 8. minuti bilo je 1:0 za Rijeku. Jedan ubačaj s desne strane iskoristio je nečuvan Jelavić i zabio iz blizine. Po desnoj strani ide ubačaj, ide prilika i to je gol. Da, visio je gol u zraku, zabio ga je sada. Minutu kasnije Zrilić je povisio riječko vodstvo. Bilić ga je pronašao u kaznenom prostoru, a Zrilić je siguran realizator. Čista je šansa i to je 2:0. To je 2:0. Curilo je u Orijentovoj obrani na sve strane, a Rijeka je neumoljivo koristila greške domaćina. U 11. minuti već je 3:0. Ubačaj desne strane iskoristio je Janović za svoj prvi pogodak na utakmici. Domaće momčadi tako da lagano dolazi u ovu završnu fazu Rijeka i evo i trećeg pogotka u 12. minuti. Do odmora je Rijeka zabila još jedan gol i tako praktički riješila utakmicu. Pintarić je stvorio priliku za Janovića koji zabija svoj drugi pogodak na utakmici. To će biti 4:0, zabio je, uzima Pintarić. Mogao je zaostatak biti veći, ali domaći vratar spasio je svoju momčad od potopa. Ni u drugom poluvremenu Rijeka nije spuštala nogu s gasa. Gotovo u svakom napadu bijelih Orijent je opasno visio, no na novi pogodak čekali smo do 76. minute, kada je Rovi sjajno pogodio iz slobodnjaka. I odličan šut i ušta lopta u gol. Do kraja susreta pala su još dva pogotka. Svoje druge pogodke na utakmici zabili su Zrilić u 81. minuti i Rovis ponovo iz slobodnjaka u 85. minuti. Rovis pored živog zida još jednom zabija. Evo, zanimljivost ove utakmice, dva pogotka Mihaela Rovisa iz slobodnog udarca. Moram priznat, za mene isto iznenađujuće, znam da je u povijesti utakmice između Orijenta i Rijeke davno prije i uvijek bilo to egal utakmice, to su bile borbene utakmice, ali očigledno smo mi u ovom trenutku jači od Orijenta. Očekivanja nastavka sezone? Pa idemo utakmicu po utakmicu, da, evo, drugo kolo, imamo 2 pobjede, sad nam dolazi Rudeš, stvari sad je reprezentativna pauza, pa ćemo se još malo pripremiti. Utakmicu po utakmicu, pokušati svaku utakmicu dobiti, a vidjet ćemo koliko će to dugo trajati. Sljedeću ligašku utakmicu Rijeka će igrati protiv Rudeša na Rujevici.